Dugo je trajala saga oko dolaska ubojitog krilnog igrača Gorice Kristijana Lovrića, koja je konačno završena u posljednjim satima prijelaznog roka. Doček kakav su spontano priredili navijači Osijeka Lovriću sinoć ispred stadiona bio je neopisiv i do sada nedoživljen u Osijeku. Sam Lovrić ostao je šokiran i iznenađen takvim dočekom, priznao je i sam. Stvarno, nisam ni u najluđim snovima mogao zamišljati da će moj dolazak izgledati ovako. Hvala svima koji su se okupili, koji su me podržali na prilikom mog dolaska, jer jednostavno ovo mi jako puno znači. Zahvalio bih se naravno svom bivšem klubu Gorici koji mi je ovoga omogućio ipak i pustio me da dođem ovdje da svoju želju ispunim. Hvala naravno mom treneru gospodinu Bjelici, hvala naravno i mom prijatelju velikom Bojanu Mihi, svi oni koji su napravili bili uz mene da se ovaj transfer ostvari, jer ovo je za mene jedna velika stvar i nadam se i očekujem samo velike stvari na ovom putu u Osijeku. Bjelica je sam istaknuo kako je Kristijan bio želja od prvoga dana, ali i ranijih godina, kada ipak nije bilo prigode ga dovesti u Osijek, no i sam Lovrić učinio je nešto što nije bila česta situacija oko pregovora s pojačanjima, da između ostalih klubova, poput Dinama i Hajduka, pa i inozemnih ponuda, izabere baš Osijek. Isključivo mu je bila želja dolazak u Osijek. Osijek je bio moj prvi izbor cijelo vrijeme, bez obzira na ponude izvana ili iz Hrvatske, Osijek je bio moj prvi izbor, što znaju ljudi koji mene i vode i moji prijatelji, tako da to je što se toga tiče tako. Osijek je dovođenjem Lovrića uspješno završio jedan od najboljih zimskih merkata do sada i istaknuo kandidaturu za najviši plasman, a sada zato doista ima i podlogu na terenu, ali i na tribinama, jer euforija je među navijačima sve veća, a i sinergija ogromna što su pokazali i jučer skandirajući i Lovriću, a po prvi put nakon povratka u Osijek i treneru Nenadu Bjelici. Naravno da je to lijepo čuti. Moj odnos sa navijačima dok sam igrao u Osijeku je bio sjajan i sav ovaj period je sjajan isto sada, tako da nemam nikakav problem. Ako mi je drago to, ono što je meni jako važno da oni budu podrška našim igračima koji osjećaju tu podršku, važna im je jako, ja sam tu nebitan. Kažem, igrači su ti koji su malo osjetljiviji i koje možda pogađaju malo više neke kritike. Ja sam već dosta toga prešao preko mog leđa, pa onda mi je vrlo važno da ipak navijači budu ti koji su uz ekipu. Hvala im na toj podršci. Kristijan Lovrić i Osijek potpisali su ugovor na sljedeće 3,5 godine i većina pojačanja su dugogodišnji ugovori, pa se postavilo i pitanje hoće li Bjelica ostati u Osijeku i nakon kraja ove sezone, odnosno isteka ugovora. Nenad je kazao kako ima želju, ali o tome će konačnu riječ dati vlasnici kluba. Lovrić će se navijačima Osijeka predstaviti za 11 dana u derbiju sa Dinamom u Gradskom vrtu u utakmici 25. kola.